par brojki koje ću vrlo jasno reći kako se planira u Hrvatskoj. Prošle godine u proračunu je predviđeno bilo za energetiku, znači energetski sektor plaćanja svih računa u vlasništvu Republike Hrvatske 5 milijardi i 700. Potrošeno je 7,5 milijardi. Za ovu godinu je planirano, znači proračun donesen u 12. mjesecu, cijena plina je već 196 bila eura po megawatt satu. Planirano 5,2 milijarde. Manje 10% nego prošle godine. Ja vam garantiram sad sa ovog mjesta će to biti između 10 i 11 milijardi. To će biti rupa od nekakvih 5 do 6 milijardi proračuna. A jedan zoran primjer toga svega je da su Banski dvori, recimo, kao, znači, kad imate državu, pa kad ste državni, trebali bi misliti da državi. A recimo, evo već kad tamo idete na posao, to je baš ono, baš gdje ste vi sjedite, znači, to su Banski dvori. Prošle godine je plaćeno ukupno za energetiku, za plin, 121 tisuća kuna, u zadnja tri mjeseca 426. Znači, oni nisu u stanju isplanirati u svojoj kući gdje sjede na radnom mjestu. Toliko o tome koliko se taj dio planira i koliko je to sustavno radi. Još bih nešto rekao u vezi ovog svih ovih mjera koje su pozivano mjere. Ima tu dobrih mjera. Jedan dio mjera je taj, recimo s naše presice u privredi, vidim da su prepisane neke mjere. Nije nam krivo, sve što je dobro biti hrvatskog naroda i čovjeka, to je nam u redu. Što se tiče mjera za umirovljenike, također pozdravljamo. Upitno je da li u ovoj inflaciji, da li to povećanje realno mirovina. To će biti dobrodošlo svima. Što se tiče mjera za gospodarstvo, kratko sam to pogledao, vidim da se sve manje više odnose kroz potpore male vrijednosti. Mnogi od vas ne znaju šta to znači potpora male vrijednosti. To znači da svako poduzeće može biti potpora u iznosu 1,5 milijuna u 3 godine. Svih ukupno potpora bilo kakvih i svih fondova. Tako da je većina firmi koja radi i koja ima taj dio koji već povuku, to su potpore, vi njima možete davati mjere i mjere, oni nemaju kapacitet financijski da bi uopće to mogli apsorbirati. Jer ukupan iznos svih potpora koja tvrtka može privući i apsorbirati je 500 tisuća kuna. Mi kad smo još, Ivane, posjeti me, prije 4-5 godina imali smo veliku akciju da se povećaju potpore male vrijednosti na 600 tisuća eura. Jer Francuska imaju zemlje koje imaju potpore, to je nama tad bilo ustavljeno. Ovaj dio svih ovih mjera koji idu, meni miriše na jedno. A bilo bi pošteno da gospodin i kaže da li je to tako. Izbori se bliže.